je za okupljenost kockanje. Učestalo prepričavanje kockarskih pothvata, vlastiti ili tuđih, te on dobio bliko, on ne dobio niko, ja sam vam dobio toliko, samo jedan potest, tako dalje. Planiranje budućih kockarskih akcija ili smišljanje načina kako doći do novca za kockanje. Broj 2. Potreba za sve većim ulozima ili rizicima kako bi se postiglo željena razina uzbuđenja, da bi adrenalin došao do vrhunca. Iz početka malo, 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 pa sve to više. Broj 3. Učestali napori da se kontrolira, smanji kockanje ili prestane s njim. Ako neko kaže neću kockati koristiti, kockar je sigurno. 100%. Dakle, tu nema. Tu je ili, ili. Ili posve, ili nikako. Broj 4. Nemir i razdražljivost prigodom pokušaja smanjivanja ili prestanja kockanja. Broj 5. Kockanje kao način bijega od problema ili ublažavanja nekih neugodnih raspoloženja ili stanja, depresija, osjećaj krivnje, bespomoćnost, rješavanje kockom ekonomskih problema, problema u obitelji, dugova itd. Broj 6. Nakon gubitka novca kockanjem, kocka se vraća sljedećeg dana kako bi to nadoknadio. Broj 7. Laži prijateljima i članovima obitelji kako bi se sakrio stupanj uvučenosti u kocku. A djeca će često puta posegnuti za tatinim i maminim novčanikom, pogotovo ako su roditelji malo rastrešeni, pa će odatle izvući, on će ići kockati, dakle, i krađa. I krađa je prisutno, i ovi stariji samo ako imaju priliku, ali se boje da i ne uhvate, pa će manje krasti. Ali će lagati, prijatelje uvjeravati, za stotu stvar mu je potrebno, a potrebno je zapravo za kocku. Broj 8. Kriminalna djela, kao što su krađa, krivotvorenje, prijevare, pronevjere, kako bi se financirala kocka. Broj 9. Ugrožavanje ili gubitak važne veze, brak, zadruga, prijateljstvo, radnog mjesta, prekidanje, obrazovanja ili poslovne otkazivanje važnih poslova zbog kocke. Broj 10. Panično traženje pomoći od rodbine i prijatelja da bi se sanirali dugovi i opće loša financijska situacija prouzročena kocka. Ne treba puno iskustva da imajući u vidu ove simptome, a oni su više nego očiti kod svakoga kockara i sam ovisnik i njegovi najbliži uvide da se radi o ozbiljnom i teškom poremećaju kojega treba čim prije liječiti. I na koncu, vjerski aspekt kocka. Je li to grijeh? Islam strogo zabranjuje kocku. U kršćanstvu, u Bibliji se ne spominje kocka. Spominje se kocka u jednom drugom kontekstu. Spominje se kocka kad se izabire neko, pa su izabrali apostola Matiju umjesto Jude, pa su bacili kocku, pa palo na. Spominje se kocka kad su pod Isusovim križem kockali se komu će pripasta na njegova haljina koja nije bio šivena, ali se tkana. Dakle, sve to. Međutim, gledajući moralne norme, kockanje je iz šestuko grešno. Prije svega, uz kocku ide uvijek prijevar. Uz kocku ide uvijek laž. Uz kocku ide mnogo puta krađa, a to je grijeh. Uz kocku ide zanemarivanje obitelji, zanemarivanje odgoja djece, zanemarivanje jednog normalnog, zdravog sazrijevanja mlade osobe. U svaku ovisnost ide redovito i promiskuitet. Prema tome, kao i svaka druga ovisnost, kocka je grijeh i to veliki grijeh. Neka nam svima, dragi Bog, bude u pomoći.